Valja Njus i Marija, dragi gledatelji televizije Zapad, dragi vjernici, danas crkva slavi petu korizmenu nedjelju, a u našim crkvama za vrijeme mise slušat ćemo sljedeći ulomak iz Evanđelja. Kada Marta doču da Isus dolazi, pođe mu u susret dok je Marija ostala u kući. Marta reče Isusu: Gospodine, da si bio ovdje, brat moj ne bi umro. Ali i sada znam, što god zaišteš od Boga, daće ti. Kazao Isus: Uskrsnut će brat tvoj. A Marta mu odgovori: Znam da će uskrsnuti o uskrsnuću u posljednji dan. Reče Isus: Ja sam uskrsnuće i život. Tko u mene vjeruje, ako i umre, živjet će. I tko god živi i vjeruje u mene, neće umrijeti nikada. Vjeruješ li u ovo? Odgovori mu: Da, Gospodine, ja vjerujem da si ti Krist, Sin Božiji, onaj koji dolazi na svijet. Rekavši to, ode, zovne svoju sestru Mariju i reče joj krišom: Učitelj je ovdje i zove te. A ona, čim doču, brzo ustane i pođe k njemu. Isus još ne bijaše ušao u selo, nego je dotada bio na mjestu gdje ga je Marta susrela. Kad Židovi koji su s Marijom bili u kući i tješili je, vidješe kako je brzo ustala i izišla, pođoše za njom. Mišljahu da ide na grob plakati. A kad Marija dođe onamo gdje bijaše Isus i kad ga ugleda, baci mu se k nogama govoreći: Gospodine, da si bio ovdje, brat moj ne bi umro. A kad Isus vidje kako plače ona i Židovi koji je dopratiše, potresen u duhu i uzbuđen upita: Kamo ste ga položili? Odgovoriše mu: Gospodine, dođi i pogledaj. I zaplaka Isus. Na to su Židovi govorili: Gle kako ga je ljubio. A neki između njih rekoše: Zar on koji je slijepcu otvorio oči nije mogao učiniti da ovaj ne umre? Isus onda ponovno potresen pođe grobu. Bila je to pećina, a na nju navaljen kamen. Isus zapovjedi: Odvalite kamen. Kaže mu pokojnikova sestra Marta: Gospodine, već zaudara, ta četvrti je dan. Kaže Isus: Nisam li ti rekao, budeš li vjerovala, vidjet ćeš slavu Božju. Odvališe dakle kamen, a Isus podiže oči i reče: Oče, hvala ti što si me uslišao, ja sam znao da me svakda uslišavaš. No rekoh to zbog nazočnoga mnoštva, da vjeruju da si me ti poslao. Rekavši to, povika iza glasa: Lazare, izlazi. I mrtvac iziđe. Noge mu i ruke bile povezane povojima, a lice omotano ručnikom. Na to reče Isus: Odriješite ga i pustite ga neka ide. Tada mnogi Židovi koji bijahu došli k Mariji, kad vidješe što Isus učini, povjerovaše u nj. Evo, braćo i sestre, u ovom izvještaju iz Evanđelja vidimo kako je Isus svog prijatelja Lazara uskrisio od mrtvih. No, u ovom Evanđelju imaju dvije zanimljive stvari. Jedna je da sestre Marta i Marija, one, iako im je brat umro, znaju i vjeruju da će taj brat uskrsnuti o uskrsnuću mrtvih u posljednji dan, na sudnji dan. Dakle, imale su vjeru. No, usprkos toj svojoj vjeri, na neki način, kao da su Isusu prigovarale, rekle: Gospodine, da si ti bio ovdje, naš brat ne bi umro. Nekako, kao da tu nedaću koja se dogodila, kao da krive Boga za to. No, ono što ovdje se pokazuje, da Bog nije neki daleki Bog koji izdaleka promatra ljudsku nevolju s nekog svog visokog trona, nego je taj Bog onaj koji suosjeća s čovjekom. U naš svijet ušlo je zlo, ušao je grijeh po ljudskoj slobodi. Ušla je i smrt, jer je čovjek sam zbog svojih grijeha upao u smrtnost. I Bog ne može ili ne želi poništiti ljudsku slobodu. Dopušta, nažalost, da i dalje ljudi slobodno odlaze od njega, da se suprotstavljaju daru života, da se suprotstavljaju i ne odgovaraju pozivu na ljubav. No što Bog čini? Bog suosjeća s onima koji pate. U današnje vrijeme mnogi ljudi ne vjeruju u Boga ili teško im je vjerovati u Boga
zato što vide da se u svijetu događa zlo. Pa se pitaju zašto Bog ne spriječi to zlo. Ima jedan trenutak kada je jedan Židov pomalo izgubio svoju vjeru i rekao, ma gdje je Bog bio dok su njegov narod, dok su njegove Židove, nevine ljude ubijali u Auschwitzu. I onda neko mudro rekao, Bog je bio s njima u komori. Bog odlazi na križ, pati s nama, kao što u ovom tekstu Isus plače za smrću svoga prijatelja, Bog suosjeća s nama. No Bog ne može pregaziti svoju riječ i ne može nam oteti slobodu. Neće nas Bog bez našeg pristanka povesti pravim putem. I stoga, koliko god njemu bilo teško i koliko god se ne slagao s našim krivim izborima, Bog nas neće na silu povesti pravim putem. Zato, braćo i sestre, i ako vidimo da se u svijetu događa zlo, ako i sami trpimo zbog zla i grijeha drugih, nemojmo za to Boga kriviti, nego molimo Boga da čudesnim načinom svako srce okrene sebi i da svako se odrekne od svoga zloga puta i da čini dobro. S ovim riječima želim vas pozdraviti i zaželjeti vam ugodnu i blagoslovljenu nedjelju.